pokazne vježbe. Ruke na glavu! Dodjela nagrada najzaslužnijima, brojni građani i školarci. Tako je prošle godine izgledao Dan policije koji je obilježen u Orijovcu. Ove godine obilježavanje je bilo simbolično. Zbog trenutne epidemiološke situacije mi smo, evo, nažalost, ove godine morali u skromnijem obliku to proslaviti i obilježiti, znači samo ovaj najuži krug, položiti vijence i zapaliti svijeću na ovaj naš tu spomenik svim braniteljima, gdje smo se prisjetili naših policajaca, kolega koji su ratovali zajedno s nama, ginuli kraj nas ili koji su stradali na drugačiji način. Dan policije i dan njenog zaštitnika Svetog Mihovila svake se godine obilježava 29. rujna. Središnje obilježavanje u organizaciji Ministarstva unutarnjih poslova bilo je jučer u Zagrebu, a na njemu su bili i predstavnici policijske uprave Brodsko-posavske. Tamo je isto bilo manji broj, znači bilo je samo nas 6 načelnika policijskih uprava, znači sa djelatnicima, bili su načelnici policijskih uprava sa djelatnicima koji su nagrađeni. Evo, mogu na neki način reći da su naša 3 djelatnika nagrađena. Također smo išli poslije toga i ured predsjednika, gdje su isto 2 djelatnika dobila spomenicu domovinske zahvalnosti. Epidemiološka situacija i globalna pandemija tako je utjecala i na tradiciju održavanja ovog za sve policijske službenike posebno značajnog dana. Prijašnjih godina je to bilo na način da smo išli u tijela lokalne uprave, samouprave, obične općine, gdje smo, znači, prezentirali djeci, građanima, ljudima svoju opremu i tehniku i gdje smo i prikazali određene pokazne vježbe. Međutim, ističe načelnik Valić, ove godine možda više nego ikad policiji nije niti potrebna demonstracija spremnosti i važnosti koju ima. Na prvoj crti obrane protiv epidemije bili su i policijski službenici. Policijski posao je prije svega vrlo dinamičan, ali i stresan. Znači, mi doživljamo razne traumatološke događaje, stresne situacije. Ove godine još dodatno sve to i došla ova situacija sa COVID-19, gdje smo, znači, morali iznaći dodatne napore i sredstva i sve da bi ispoštovali sve one odluke nacionalnog stožera i da bi na neki način pomogli našem stanovništvu da se taj COVID-19 ne širi. Svim službenicima zbog predanog rada u uvjetima za koje nitko nije mogao biti spreman, načelnik je uputio i čestitke. Svim policijskim službenicama i službenicima zahvaljujem se na dosadašnjem profesionalnom radu i odnosu prema građanima i čestitam ujedno i Dan policije, njihov dan, blagdan Svetog Mihovila i ono što tražim od njih, a što je on isto shvaćao, mi smo tu i policija da postoji u biti da bude na usluzi građanima.